Dobar dan, odnosno dobro večer svima, kako kome. Nadam se da ste svi dobro I da ste se ugodno smjestili. I u sljedećih 60 minuta trajanja ovog webinara da ćete uživati I čuti zanimljive stvari, naučiti nešto novo vezano za primjenu svemirskih tehnologija u svakodnevnom životu, te možda na taj način inspirirate sebe I osobe u vašoj okolini za neki novi svemirski projekt, razradu neke ideje ili se možda odlučite I graditi svoju karijeru u smjeru primjena svemirskih aplikacija. Dobrodošli na šesti u seriji webinara SGAC Croatia Webinar Series, a današnji webinar, kao što vidite, ima naslov Space Application in Everyday Life, Satellite Data and System, ili ako bismo to slobodno preveli, seminar će zapravo govoriti o primjeni svemirskih tehnologija u svakodnevnom životu, na primjeru korištenja satelitskih podataka I sustava. Evo da vam se ja kratko predstavim. Moje ime je Zvonimir Nevistić, ja ću biti vaš današnji moderator. Nešto malo više o meni čućete kasnije. Htio bi još napomenuti da se ovaj webinar snima, te da će snimka webinara biti dostupna na službenoj YouTube stranici SGAC-a sljedeći tjedan, pa možete pratiti I dalje naš Facebook event gdje ćemo I objaviti ovaj webinar. O svemirskim temama I primjeni svemirskih aplikacija u svakodnevnom životu danas ćemo porazgovarati sa naša četiri predavača. Stoga ovim putem službeno njih I pozdravljam. To su Danijel, Davor, Marijan I Ivan. Svakog od njih ćemo kratko predstaviti malo kasnije kada za to dođe vrijeme, kada dođe vrijeme zapravo njihovih prezentacija. Nadam se da su naši predavači spremni, a prije nego što nam svatko od njih predstavi svoje istraživanja I nauči nas nešto novo iz ovog segmenta primjena svemirskih tehnologija I prije nego što krenemo uopće sa službenim dijelom webinara, nešto ću samo kratko vam reći o SGAC-u I što nas je zapravo potaknulo na organizaciju ove serije webinara s kojim se svemir I svemirske tehnologije žele popularizirati I približiti mlađim generacijama. SGAC je skraćenica za Space Generation Advisor Council I to je najveća mreža mladih stručnjaka u svemirskoj industriji koja je osnovana prije 21 godinu pri Ujedinjenim narodima. Mreža broji preko 15.000 članova koje dolaze iz preko 150 zemalja svijeta I uglavnom se radi o mladima u rasponu od 18 do 35 godina. To su mladi ljudi koji svoje slobodno vrijeme ulažu u popularizaciju znanosti, u izgradnju svojih vlastitih vještina, kako bi čim prije mogli postati aktivni dionici svemirske znanosti, industrije, akademske zajednice ili vladinih organizacija. A što po tom pitanju imamo mi u Hrvatskoj I kako je naše okruženje, odnosno naš ekonomsko-politički I društveni aspekt? Osim, naravno, uspješnih sportaša I prirodnih ljepota koje možete vidjeti na ovom slajdu, Hrvatska se može pohvaliti I sve aktivnijim sudjelovanjem u svemirskoj industriji. Mi smo članica Ujedinjenih naroda, također smo I dio Europske unije, a po pitanju svemira, Hrvatska je članica EUMETSAT-a, to je operater meteoroloških satelita iz Europe. U Hrvatskoj također aktivno djeluju I Copernicus Rila I Copernicus Academy mreža za promociju Copernicus programa o kojem ćete nešto više čuti I malo kasnije. Te odnedavno, jedan važan iskorak je za svemirsku industriju napravljen u Republici Hrvatskoj, a to je da je naša vlada potpisala predpristupni ugovor sa Europskom svemirskom agencijom I to su zapravo sve okolnosti u kojima naši stručnjaci u Hrvatskoj u okviru svemira I djeluju. Kada smo trebali raspodijeliti zemlje po pitanju svemirskih aktivnosti, mogli bi ih podijeliti u tri osnovne skupine. Prvu skupinu čine Spacefaring Nations, kao što su SAD, Rusija I Francuska. I to su zapravo najjače svemirske sile sa najviše svemirskih kapaciteta. Drugu skupinu čine takozvane Emerging Space Nations I to su zemlje koje su u uzletu u svemirskim tehnologijama poput Ujedinjenih Arapskih Emirata, Indije ili Velike Britanije. A treća skupina su non-faring nations I to su one zemlje koje još uvijek nisu lansirale svoj vlastiti satelit ili postale astronauta u svemir.
No bez obzira što upravo Hrvatska pripada u ovu treću kategoriju, nema razloga za neku paniku, zato jer se puno po pitanju svemirskih tehnologija pokrenulo u zadnje vrijeme u Hrvatskoj. Evo, htio bih istaknuti možda projekt Firstsat 2, kojim se zapravo radi i prvi hrvatski satelit, a isto tako i mnogobrojni naši stručnjaci svojim znanjem doprinose pokretanju svemirskog sektora i izvan naših granica i očekujemo zapravo da će se ovaj naš status u skorijoj budućnosti i promijeniti. Grupa mladih stručnjaka u Hrvatskoj koji su članovi SGAC-a, počevši od veljače ove godine pa sve tamo do kraja svibnja, priredila vam je seriju online besplatnih webinara gdje smo svemir htjeli prikazati kao jedno interdisciplinarno područje dostupno mladim stručnjacima te ih zainteresirati na izgradnju svoje karijere upravo u području svemirskih istraživanja i aplikacija. Priredili smo 8 webinara gdje se svemir zapravo gleda iz različitih perspektiva. Bilo da se radi o svemirskom pravu, diplomaciji, tehnologiji, biznisu, svemirskoj znanosti ili ono o čemu ćemo danas pričati, a to je primjena svemirskih aplikacija u svakodnevnom životu. Do sada svi 5 održanih webinara možete pogledati na YouTube kanalu SGAC-a, odnosno Space Generation-a, a nakon današnjeg webinara očekuju nas još i 2 epizode, a webinar se održava svaki drugi četvrtak od 18 do 19 sati, stoga vas ovim putem želim i pozvati da sudjelujete na preostala 2 webinara iz ove serije, jer ćete na njima sigurno čuti mnoštvo zanimljivih stvari iz svijeta svemirskog istraživanja i svemirskih tehnologija. Evo, nakon ovih par uvodnih informacija možemo zaslužbeno i započeti sa današnjom temom o primjeni satelitskih tehnologija u svakodnevnom životu. Kao što sam rekao, ja ću biti vaš moderator, pa ću iskoristiti ovu priliku da vam se i predstavim. Moje ime je Zvonimir Nevistić i završio sam Geodetski fakultet Sveučilišta u Zagrebu. Tamo sam trenutno i zaposlen na katedri za satelitsku geodeziju. I osim uobičajenih asistentskih poslova na katedri, aktivan sam član i Copernicus Relay i Copernicus Academy mreže za Republiku Hrvatsku, unutar koje promoviramo i potičemo korisnike na korištenje podataka Copernicus sustava, koji je jedan zapravo od najopsežnijih sustava za opažanje Zemlje do sad pokrenutih od strane Europske svemirske agencije. U sklopu tih aktivnosti naš tim je organizirao i Copernicus Hackathon, Copernicus Hackathon koji se održao 2019. godine i Europska komisija je prepoznala taj naš hackathon kao jedan uspješan projekt. Pomoću i nagradili su nas zapravo time što su prepoznali to da je to bio najposjećeniji hackathon u Europi te godine, te su nam dodijelili i dodatne nagrade. Aktivno sudjelujem i u različitim europskim projektima, među kojima bih htio istaknuti GeoBIS, Sit4NA i EO4Geo. Objavljam naravno i znanstvene radove, aktivno sudjelujem na međunarodnim konferencijama, a kao neko od područja djelovanja istaknuo bi područje satelitskog pozicioniranja koje je core business naše katedre, opažanje Zemlje, te naravno i smjeru kojem ide moja doktorska dizertacija, a to je SDI, odnosno poboljšanje dostupnosti i iskoristivosti planetarnih prostornih podataka u okviru uspostave infrastrukture prostornih podataka svemirskih tijela. I s obzirom na moja osobna iskustva i iskustva naših članova i kao nekakav core business naše katedre, odlučili smo se upravo za ovu temu našeg webinara i da upravo ja kao moderator pokrijem ovu tematiku. I evo ovdje vam je dana i kratka agenda, odnosno program današnjih prezentacija. Osim kratkog uvoda koji smo već odradili, i općenito o primjenama svemirskih tehnologija, čut ćemo 4 zanimljive prezentacije o primjeni tih tehnologija vezano za potrese, kod pametnih gradova, opažanja mora ili kod, ajmo to nazvati, kod identifikacije insekata iz svemira, a o tome ćete sve
više čuti malo kasnije. Nakon prezentacija bit će vremena i za vaša pitanja. Pitanja možete slati i putem četa. I htio bih još istaknuti da ovaj seminar je zapravo rađen u suradnji sa Adriatic Aerospace asocijacijom, koja nam također pruža i tehničku podršku prilikom ovih seminara. Te bih se htio zahvaliti i voditeljici SGAC Hrvatske Mirti Medanić, koja će nam se kasnije malo uključiti u našu raspravu, te institucijama iz kojih dolaze naši predavači, to su OIKON, SymbIoTic, te Geodetski fakultet Sveučilišta u Zagrebu. Pa evo, možemo krenuti i sa samom današnjom prezentacijom. Dakle, kao što sam rekao, pričamo o svemirskim tehnologijama u svakodnevnom životu. Svi mi znamo da zapravo svemirske tehnologije su pomogle astronautima i znanstvenicima u istraživanju zvijezda i planeta i te tehnologije nam zapravo omogućuju bolje razumijevanje o tome kako je svemir nastao, ali one su nam omogućile i mnoge aplikacije koje svakodnevno koristimo u našim životima. Evo jedna i fun fact, zabavna činjenica, ne znam jeste li to znali, ali recimo istraživanje algi koje je financirala NASA dovela je do stvaranja takozvane baby formule, odnosno dohrane za dojenčadi. Naime, NASA je istraživala potencijal algi kao sredstvo za recikliranje pri dugotrajnim svemirskim putovanjima i prilikom tog istraživanja došlo do saznanja da zapravo alge su bogate hranjivim tvarima koji su izvrstan dodatak prehrani za mentalni i fizički razvoj dojenčadi. Isto tako su i mnoge druge tehnologije koje su svemirski znanstvenici izumili za istraživanje dalekog svemira danas primjenjive u svakodnevnom životu. Samo neki od njih su primjerice bežični usisavači, pokrivači koji su izumljeni zapravo da bi održali temperaturu astronauta u svemiru, nevidljivi aparatići te mnoge, mnoge druge stvari, ali ono što je najviše možda utjecalo na ljudske živote i na samo naše življenje su zapravo komunikacijske tehnologije koje možemo podijeliti u pet osnovnih skupina. Prvu čine internet stvari i web tehnologije koje su primarno izumljene za nadgledanje eksperimenata ISS-a daljinskim putem, a kasnije su one objavljene u javnoj domeni i omogućaju su napredne tehnike povezivanja elektroničkih uređaja. Tehnologija koje danas koristimo i u pametnim telefonima i kamerama također su primarno zapravo bile namijenjene za istraživanje svemira, a danas u toj domeni imamo napredne senzore za daljinska istraživanja kojima se prati svaki kutak naše planete. Zatim imamo i GNSS tehnologiju koja nam omogućuje navigaciju i određivanje pozicije bilo gdje u svijetu, a koja je zapravo primarno razvijena za potrebe vojske, a danas je to tehnologija koja je ugrađena u gotovo svaki uređaj koji mi posjedujemo. I naravno, ništa ovo ne bi bilo izvedivo bez komunikacijskih mreža i interneta koje funkcioniraju zahvaljujući satelitima koji kruže u našoj orbiti oko Zemlje, te šalju i primaju podatke i signale na različite uređaje. Bez njih ne bismo mogli gledati TV, slušati radio ili općenito komunicirati međusobno diljem planete. Te zadnja stvar od ovih pet tehnologija su razni senzori za nadzor. Kao primjer bi ovdje naveo jedno istraživanje od NASA koje je zapravo istražujući kako osigurati svoje letjelice počela predviđati kvarove na njima na temelju vibracija i ta ista tehnologija danas se koristi na vlakovima i željeznicama, ali i drugim prijevoznim sredstvima kako bi se otkrili njihovi nedostaci i kako bi se predvidjeli kvarovi. Ali ništa ovo ne bi zapravo bilo moguće bez satelitske tehnologije. Prvi satelit koji je lansiran u svemir bio je Sputnik još davne 1957. godine, a danas imamo tisuće satelita koji su lansirani u zemljinu orbitu. Krajem 2020. godine taj broj je iznosio oko 6000 ukupno, od čega je nešto malo manje od polovice bilo potpuno operativno. Kao što možemo vidjeti i na ovom grafikonu, jedna trećina od tih satelita je namijenjena za komunikacijske svrhe, nešto manje, njih 450 za opažanje Zemlje, a stotinjak služe za navigaciju i pozicioniranje. Preostali služe za druge primjene i za tehnološki razvoj.
Svemirska tehnologija unazad 10 godina dobila je veliki uzlet i naglo napreduje, te se očekuje da će se do 2028. godine prosječno lansirati 990 satelita svake godine za razne primjene. A njihove primjene su sveobuhvatne, od komunikacije, vojne svrhe, navigacije, opažanja zemlje. Moram ovdje istaknuti meteorološke satelite kojih je također mnogo u našoj orbiti. Zatim urbano planiranje, kartiranje zemljene površine, okoliš, praćanje klime. Znači mnoge, mnoge primjene, ali u sklopu današnjeg webinara mi ćemo se zadržati na dvije primjene koje ulaze među možda čak i najčešće korištene, a to su opažanje zemlje, te navigacija i pozicioniranje. Aplikacije koje proizlaze iz ovih tehnoloških mogućnosti često se koriste zajedno i u kombinaciji s podacima iz mnoštva drugih zemaljskih izvora, a zajedno nam omogućuju navigaciju, donošenje odluka ili komunikaciju na nove načine. U prvom dijelu seminara kratko ćemo se zadržati na globalnim navigacijskim sustavima. I iako su ti sustavi prvenstveno bili namijenjeni za vojne svrhe, oni se danas aktivno koriste i u civilnoj primjeni, gdje su stvorili zapravo revoluciju u osobnoj i komercijalnoj navigaciji. Danas je ova tehnologija sve prisutna u mnogim sektorima, koje možete vidjeti i ovdje s vaše s lijeve strane, a kao pojedinci najviše možda koristimo za navigaciju. Na taj pronalazak optimalnog puta pomoću tih GNSS sustava u našem automobilu ili putem pametnog telefona samo je vrh neke sante u smislu operativnih aplikacija koje ova tehnologija omogućuje. Moram da pomenuti da zapravo često ljudi koriste izraz GPS umjesto GNSS-a. To nisu zapravo isti termini. GNSS predstavlja grupu konstelacije satelita koji nam pružaju signale iz zemljene orbite u svrhu određivanja pozicije, a GPS je zapravo jedan u nizu tih sustava. Na ovoj slici vidimo četiri do sad pokrenuta globalna takva sustava. To su uz GPS ruski GLONASS, kineski Beidou, odnosno Kompas, te europski Galileo. Glavne prednosti njihove korištenja su njihov globalni karakter, kompatibilni su s modernim tehnologijama, integriraju se s mnogim senzorima i to zapravo omogućuje njihovu sveobuhvatnu primjenu. Naravno, oni imaju neka ograničenja. Najveće ograničenje je možda njihova dostupnost, jer nisu uvijek i svugdje dostupni, ali možda nisu ni najtočniji mjerni sustav, ali zapravo u segmentu prikupljanja velikog broja informacija na velikim područjima danas nema premca GNSS. I sada ćemo zapravo kroz sljedeće dvije prezentacije od kolege Danijela Šugara i Davora Predavca čuti zapravo kako se ta GNSS tehnologija može koristiti kod kriznih situacija, konkretnije kod kriznih situacija izazvanih potresima, te kako se može koristiti za praćenje poplava i uspostavu pametnih gradskih sustava. Evo, ja bih sada htio pozvati kolegu Danijela Šugara da nam se pridruži. Danijel je ovdje. Čujemo se, Danijel? Čujemo se. Ja se nadam da vi mene čujete. Čujemo. Mirta, vidim da želi nešto reći. Ja bih samo htjela kratko ovoga prekinuti, nažalost, prezentaciju koja je do sad bila fantastična. Ne znam da li vi ste vidite ove šare na ekranu. Vidimo šare. Ja sam samo htjela predložiti da napravimo kratki predah. Ovo nam se zaista nije do sada dogodilo. Ajmo biti pozitivni pa reći da je ovo bio neki pokušaj kreativnosti. Zvonimira, nadam se da ti to neće pokvariti koncentraciju. Ne, ja ću samo stop sharing pa i again share i to je to i nastavljamo za sekundu. Možemo se svi malo ovoga odmoriti. U međuvremenu možete postaviti se neko pitanje ili se predstaviti samo otkuda dolazite, kako, iz kojeg dijela industrije, što vas zanima, tako da možemo malo napraviti ovoga pauzu. Dok Zvonimir sve ponovno ne postavi. Evo, iskreno nisam iskužio, kako sam pričao, nije mi vidio ekran. Jel sad vidimo sve ok? Sad je super. Ok, super. Evo ga, možemo nastaviti. Hvala. Pridruži nam se kolega Šugar. To će biti jedan prvi naš današnji predavač. Danijel Šugar je docent na Geodetskom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu na moje katedri, na katedri za satelitsku geodeziju.
Nije moja katedra, ali je naša zajednička katedra. Naša. Njegove istraživačke aktivnosti uglavnom su usmjerene na globalni navigacijski satelitski sustav. I on je objavio niz znanstvenih članaka, predstavio nekoliko radova na međunarodnim konferencijama na tu temu i sudjeluje u različitim međunarodnim znanstvenim i stručnim projektima, a trenutačna istraživanja su uglavnom usmjerena na primjenu GNSS-a u katastrofama izazvanih potresima. I upravo o tome će nam sada Danijel nešto kratko isprezentirati. Evo Danijel, the floor is yours, kako bi rekli, i izvolite. Evo sekundu. Može. Evo ga. Thank you so much, Zvonimira, hvala lijepa na uvodu i najavi. Prije nego što krenem, da, evo ovo moj prvi slajd, dakle prije nego što krenem, ja bih samo se, naravno, zahvalio još jednom Zvonimiru, ali zahvalio bih se Mirti što nas je pozvala da održimo predavanje, odnosno da sudjelujemo na ovom webinaru. Dakle, kao što me Zvonimir najavio, ja sam Danijel Šugar iz Geodetskog fakulteta. Slajdovi jesu na engleskom, međutim, webinar će biti održan na hrvatskom. Dakle, naslov je Kinematic Effects of M5.5 Zagreb Earthquake Assessed by GNSS Method. Dakle, krenemo. Ovo valjda bi trebalo biti u redu sada. Ok, kao što znate, 22. ožujka prošle godine Zagreb je zadesio snažan potres. Na ovoj lijevoj slici je zapravo prikaz Europskog mediteranskog seizmološkog centra, gdje se zapravo vidi da se taj potres osjetio na udaljenosti preko 400 km od samoga Zagreba. Na ovoj tablici su dani podaci dobiveni od Hrvatske seizmološke službe s koordinatama samoga epicentra, s procijenjenom dubinom, određenom magnitudom, lokalnom magnitudom od 5,5 po Richteru i trenutka kada je nastao, a to je bilo 5:24:03 sekunde po UTC-u. Kada na Google Earthu primjerice prikažemo gdje se nalazi epicentar, to se vidi da je to područje Markuševca, koje je od samog centra grada Zagreba udaljeno nekakvih 8 km, odnosno 9 km udaljeno od ovdje točke Zagreb, a zapravo to je lokacija na kojoj se nalazi geodetski, građevinski, odnosno arhitektonski fakultet i to je zapravo lokacija s kojom vam ja sada govorim. Dakle, ako zavirimo malo u zgradu, tog 22. ožujka na večer, u zgradi je stanje bilo ovako. Dakle, bili su oštećeni zidovi, popucala je žbuka, boja na zidovima, bilo je razbijenih stakala. Konkretno u ovoj desnoj slici je slika zida moga ureda i taj zid je dobio pukotine. Kolege građevinari kojima je to core business rekli su da zgrada zapravo nije ugrožena u statičkom smislu. Kada otiđemo izvan zgrade, odnosno kad pogledamo na satelitskoj snimci zgradu u kojoj je smješten naš fakultet i kada recimo pogledamo južni dio krova naše zgrade, vidimo da se tamo nešto nalazi. Tamo je naime točka Zagreb. Ako malo to zoomiramo, vidimo da je bačena sjena. Dakle, sjena koja se vidi lijepo na ovoj snimci i ta sjena je zapravo sjena od ovog stupa na vrhu kojeg se nalazi GNSS antena stanice Zagreb. Stanica Zagreb je zapravo dio Kropos mreže, Kropos je kratica Croatian Positioning System, to je permanentna GNSS mreža Republike Hrvatske kojom upravlja Državna geodetska uprava. Na nacionalnom teritoriju mreža se sastoji od 33 stanice ravnomjerno raspoređene po teritoriju RH. Pored tih 33 stanice još 18 stanica iz susjednih zemalja, dakle iz Slovenije, Mađarske,
BiH i Crne Gore su uključene u umreženo rješenje koje se sastoji od ukupno 51 stanice. Ako sad malo zoomiramo ovo područje oko Zagreba, odnosno oko točke Zagreb, tada se vidi da najbliža točka, točki Zagreb je točka u Zaboku na 25 km udaljenosti. Ta točka je od samog epicentra udaljena 18 km i zapravo pomoću podatke s točke Zabok će zapravo se procijeniti efekt potresa koji se osjetio na točki Zagreb. Dakle, samo jedan slajd dodatni o Kroposu. Kropos je uspostavljen 2008. godine, tada je podržavao samo američki GPS i ruski GLONASS sustav. 2019. sustav je moderniziran, odnosno nadograđen i u ovome trenutku, pored GPS-a i GLONASS-a, sustav podržava evropski, ja ću reći naš Galileo, i kineski sustav Beidou. Dakle, pored stupa na kojem se nalazi antena točke Zagreb, na ovoj desnoj slici vidi se sličan jedan takav stup koji pripada točki u Zaboku. Dakle, na osnovi podataka tih dviju točaka odredit će se efekti potresa na točki Zagreb. Metoda koja se koristila je relativna statička, odnosno kinematička metoda i to su u ovom trenutku najtočnije metode u GNSS-u i koriste se uveliko za geodetske potrebe. Dakle, tog 22. ožujka 2020. s Kroposa, odnosno sa servera samoga sustava, preuzeti su podaci svih satelitskih dostupnih sustava i to za cijeli dan, ali posebice za jedan vremenski prozor od sat vremena kada se dogodio potres. 24 sata obrađeni su statički i dobiveno je jedno referentno statičko rješenje s točnošću ispod centimetra, a za ovaj sat vremena od 5 do 6 po GPS vremenu obrađeni su kinematički podaci s intervalom pohrane jedne sekunde i to je zapravo ovaj skup ili oblak točaka prikazan na slici. Međutim, u normalnim uvjetima taj skup točaka bi trebao biti konzistentan, odnosno samo bi trebao biti opterećen šumom, međutim ovdje s ovim kružićima su istaknute točke koje zapravo mi nazivamo outlierima. Međutim, ovo nisu baš pravi outlieri, nego ovo ovdje su zapravo efekti, odnosno posljedice potresa. Svaka točka je izračunata trodimenzionalno, odnosno za svaku točku imamo izračunate ravninske koordinate easting i norting u hrvatskom terestričkom referentnom sustavu, to je službeni koordinatni referentni sustav u RH, a visina je također dana u službenom visinskom referentnom sustavu. Kada se tih sat vremena obradilo i izanaliziralo, onda se zapravo vidjelo da taman negdje u trenutku potresa, odnosno malo kasnije, da imamo jedan pik. Taj pik je zapravo upravo rezultat potresa. Ako se malo pogledaju podaci prije toga, odnosno nakon toga, vidimo da postoji određena razina šuma, odnosno određena razina sistematika koja je procijenjena na 2 cm. I također ono što vidimo da nije se dogodio trajan pomak, permanent displacement. Dakle, točka je samo oscilirala, ona se ljuljala, ali nije se prostorno pomaknula. E sad, ako idemo još malo detaljnije razmotriti situaciju, mi smo zapravo uspjeli izolirati 29 sekundi u podacima koji su zapravo opterećeni efektom samoga potresa. I ovdje se vidi da je tu došlo od referentne razine do pomaka od maksimalnih 86 mm. I kasnije se vidite da zapravo druga polovica ovog središnjeg vremenskog prozora vidimo da je došlo do određenog smirenja, odnosno atenuacije. I to je ono što se kaže da je potres u Zagrebu trajao nekakvih 13 sekundi. Ako se razmotri prethodnih 30 sekundi i
Naknadnih 30 sekundi vidi se da je postojana razina šuma, odnosno sistematike, i da zapravo ne postoji nikakav trajniji pomak uzrokovan potresom. Kada zapravo se tih minuta i pol, dakle 30 sekundi prije, poslije i za vrijeme potresa prekaže položajno, vidite da ovdje postoji trenutak 5 sati 24 minuta i 8 sekundi, to je taman peta sekunda nakon početka samog potresa, i na ovoj animaciji, odnosno videu, koji je zapravo prikazan duplo ubrzan, zapravo vidi se gdje se točka kretala, odnosno u kojem smjeru se objekt, odnosno zgrada, ljuljala. Ovdje je sve prikazano, dakle svih, ovo je dakle 5.25.07 po UTC-u, dakle u tom trenutku je ovakva bila situacija. I sad ako to malo izanaliziramo, odnosno maknemo ove efekte potresa, tada vidimo zapravo da je onih 30 sekundi prije i poslije opterećeno samo šumom u rasponu od 8 mm u smjeru sjever-jug, odnosno 13 mm u smjeru istok-zapad, a sa crvenim trokutićem je zapravo prikazano statičko rješenje, odnosno referentna točka za zapravo usporedbu, odnosno ocjenu efekta potresa. Dakle, točka se ljuljala u smjeru sjever-jug u rasponu 13.2 cm, u rasponu istok-zapad 5.9 cm. Naravno, s obzirom da imamo udaljenost naše točke od procijenjenog epicentra, dobili smo podatak o dubini hipocentra, izračunali smo udaljenost od hipocentra do naše GNSS točke, onda smo mogli zapravo na osnovi razlike vremena i udaljenosti odrediti prosječnu brzinu širenja seizmičkih valova, a ona je 2,1 km u sekundi. Te 2000. odnosno prošle godine nije bio samo potres u Zagrebu, kao što dobro znamo, već se dogodio još jedan jači potres magnitude 6,4 na području Petrinje, odnosno u epicentralnom području Petrinje. Nekakvih 15 km od Petrinje u smjeru sjevero-istoka nalazi se Sisak. Tamo imamo također jednu permanentnu GNSS stanicu koja pripada troposu, i mi smo za razdoblje od 27.12. do 6.1., dakle to tih 11 dana, računali smo za svaki dan dnevno rješenje. Ta dnevna rješenja su ovdje prikazana. 27. dok nije bilo nikakvih efekata, 28. je bio prvi potres, 29. taj od magnitude 6,4. I ako recimo uzmete zadnji dan iz ove sekvence, a to je 6. siječnja, vidite zapravo da je došlo do pomaka od 5,5 cm, odnosno po visini točka je propala, odnosno smanjila se visina za nekakvih 2 cm. Ti podaci su u potpunosti konzistentni sa svim drugim istraživanjima, odnosno rezultatima koji su prikazani i vezano za to radovi koji su objavljeni. I idem polako prema kraju, ovo su zaključci. Dakle, potres magnitude 5,5 koji se dogodi u Zagrebu, efekti tog potresa su procijenjeni kinematički pomoću GNSS PPK metode. Ovo je prvi put da je potres koji se dogodio na području Hrvatske je kinematički određen, odnosno procijenjen, te analiziran pomoću GNSS metode iz podataka koji su prikupljeni na stanicama Tropos mreže. Dakle, glavni udar, main shock efekt na točki Zagreb se manifestirao u oscilaciju u rasponu 13,2 cm u smjeru sjever-jug, odnosno 5,9 cm u smjeru istok-zapad. Također vidi se iz podataka da nije zabilježen trajni pomak, a PPK metoda je zapravo pokazala potencijal čak i na ovako velikim udaljenostima. Pokazala je potencijal u detekciji efekata potresa, kao i u procjeni njegova kinematičkog ponašanja.
potres koji se dogodio u Petrinji zapravo je predmetom istraživanja koji su u tijeku. Evo, s ovime bih zaključio i zahvaljujem na pozornosti. Kasnije nadam se da će biti prostora za pitanja, komentare i tako dalje. Hvala lijepa. Evo, zahvaljujemo Danijelu na ovoj prezentaciji. Sva pitanja koja imate za Danijela slobodno možete poslati u chat ili kasnije pričekati Q&A sekciju pa postaviti i osobno svoje pitanje. A sada odmah prebacujemo se na sljedeću prezentaciju. Sljedeću prezentaciju će nam održati Davor Predavec, koji je osnivač tvrtke SymbIoTic. Nadam se da sam točno to izgovorio. Davor će me ispraviti ako nisam u pravu. Davor je uvijek spreman za poigravanje sa najmodernijim tehnologijama, te kao predani inženjer nastoji stvoriti proizvode i usluge koji služe široj zajednici. Najveća strast mu je domena IoT domena, znači Internet of Things domena, elektroničkog inženjerstva sa širim spektrom primjenjivosti, te ima naravno veliku volju za stvaranjem održivih gradova u budućnosti na temelju tih tehnologija. Tehnologiju vidi kao savršen alat koji može poslužiti pojedincima ili zajednici, a njegovi radovi objavljeni su u mnogim međunarodnim organizacijama. Ja ću pozvati Davora da nam se pridruži i do tada ću šerati i njegovu prezentaciju. Hvala ti. Evo, sekunda samo. Dobar dan svima. Čujete me? Čujemo Davora. Super. Evo, sada ću. Sekunda. Ovo ne treba. Ja se nadam da vidite prezentaciju Davora sada. Ok, ako vidiš ti Davore, vide i ostali. Evo Davore, možeš krenuti slobodno. Može, hvala ti još jednom. Evo, znači imam jednu tvrtku koja se zove SymbIoTic, ćemo na engleski ili SymbIoTic po naški. A često mi kada plaćam račune kažu SymbIoTic, pa ja njima moram objasniti da je to IoT. Uglavnom radi se oko toga da želimo nadzirati detekciju promjene vode i time nadolazeće poplave putem različitih senzora. Možeš slobodno ići jedan slajd dalje. Još, tako. Uglavnom, idemo po slajdovima pa će biti lakše. Klimatske promjene su sve žešće kao što možemo i vidjeti. Evo sada i potresi, poplave, također posuda po svijetu, pošto se razina vode diže kako se i glečeri tope i ostatak svijeta vidi promjene u podizanju vode, time je potrebna i sve veća zaštita. Može dalje. IPCC grupa koja je napravila jedan opsežan report pokazuje da svake godine 21 milijun ljudi su pod utjecajem ili pod opasnosti od poplava i to će se svakako i više nego poduplati u idućih 9 godina, dakle do 2030. Ono što su već proračunali neki prosjek je da $98 bilijuna ih to košta, tih 20 milijuna ljudi, ali u idućih 15 godina će biti više od $500 bilijuna. Koliko će nastati štete i od poplava uzrokovane na infrastrukturama, zgradama, kulturnim nasljeđima itd. Dakle, brojevi su dosta veliki. Ono što je jako teško procijeniti, na primjer, može još jedan klik da se otvori ovaj graf, a ono što je jako teško primijeniti u poplavama je kakav je to return on investment, jer kada kupite neki IoT uređaj, primijenite ga za zaštitu od poplava, kako ćete vi vidjeti koliko će vam trebati vremena da se isplati investicija. Ali u jednom projektu Horizon 2020 koji se zove iReact je bilo proračunato da ako uložite 1 euro u zaštitu od poplava, bilo kroz barijere, IoT uređaje,
ili različite ostale stvari kako bi se spriječilo šteta ili spasili životi, možete štediti od 4 do 7 eura po tom svakom uloženom euru. Naš pristup, odnosno rješenja su ono što sada dosta aktivno razvijemo, je ono governmental, odnosno za vlade, lokalne zajednice, organizacije, velike institucije, i to je aplikacija koja bi bila integrirana sa vremenskim podacima, sa satelitskim podacima, time uključujemo i povijesne podatke i ono što je bilo u poplavama, znači od prije više od 100 godina do dana današnjeg, tako da imamo što veći broj ono big data analytics, pa da možemo vidjeti neke uzorke koji su se ponavljali kroz povijest i kako smanjiti utjecaj štete tih poplava. Onaj drugo rješenje koje pružamo je više nešto za manja poduzeća, manje tvrtke, start-upove, inženjere, sveučilište, veleučilište i hobiste, je da može se zakupiti platforma ili čak ne mora se zakupiti, nego se uzme besplatna varijanta ove platforme, ali se kupe i te uređaje koji su predefinirani i šalju podatke na ovu platformu, pa možete već uz nekih sat, dva inicijalnog treninga dobiti neke podatke o visini vode, kako platforma radi, i napraviti sami neke integracije ako želite, ili jednostavno poslati podatke sebi gdje vam paše. E-mail je uvijek standardno podržan, SMS će možda biti u skoroj budućnosti preko Twilija, ali to ću i malo dalje objasniti u idućim slajdovima. Dakle, naši uređaji, razvijamo ih na svim LPWAN mrežama, gotovo svim, LTE, SymbIoT, Sigfox i LoRa. Za sad imamo pokriveno Sigfox, LoRa, SymbIoT, imali bismo i LTE, ali ga nema u Hrvatskoj trenutno, iako smo u pregovorima sa A1, a postoji mogućnost da dobijemo nekakvu baznu stanicu gdje će samo na toj biti LTE, pa ćemo ih odraditi, tako da imamo cijeli LPWAN spektar, ali ono što je dosta bitno za ovaj poziv je satelitska povezanost. Na putu nam je, odnosno bolje rečeno na carini, je jedan satelitski modul koji ćemo povezati dodatno na ove naše postojeće uređaje i testirati kako poslati podatak preko, odnosno putem satelita, za razinu vode, ako postoje neke promjene, znači je li promjena mala, srednja ili velika, i ovisno o tome poslati podatak putem satelita. Time želimo podržati područja koje nemaju nikakvu povezanost. Na primjer, imamo upite, pošto su nam partneri u Engleskoj, imamo upite za Malavi, Singapur, Afriku i dosta drugih područja gdje nema čak ne samo LPWAN mreže, nego niti 2G mreže. Tako da smo uključili satelitski modul koji je low cost i želimo da neka lokalna zajednica može dovoljno sredstva izvući za barem jedan uređaj, pa putem dovoljnih podataka da se voda diže, upozoriti cijelo selo i ono poslije toga. Zato što ovaj modul koji imamo može upozoriti jedan drugoga. Ove 4 kućice pokazuju da imamo različite senzore, za sada 3, od najjednostavnijeg float switcha koji je zapravo najpouzdaniji jer on samo radi na 0.1 i svaki put okine, do malo točnije koji ima visinu vode kad ga stavite u vodu i do onog koji nije kontaktni iznad razine vode pa ultrazvukom mjeri visinu vode. Naravno, uređaj je autonoman, radi putem baterija i trenutno smo u ispitivanju koliko baterija on troši doista, u kojim vremenskim intervalima kada se šalje i koliko onda može izdržati, ovisnosti od toga. Ove napredne, može se samo vratiti da završim ove dvije kućice, hvala ti. Ove napredne dashboard i notification, znači to je ono što mi možemo pomoći nekome ko kupi rješenje, da si napravi dashboard, odnosno u našem slučaju se zove pinboard, ali uglavnom da si napravi lijepu vizualizaciju, vidjet ćete na idućem slajdu, a kasnije i integracije, znači puno radimo sa Microsoftom, ja također radim i preko ugovora za ALSO grupaciju, to je najjači europski, odnosno švicarska grupacija, Microsoftov Platinum ili ne znam koji je najviši partner, i preko njih smo već napravili puno integracija do kreiranja Outlook eventa, Power BI analize, na primjer napravite Microsoft Teams kanal u kojem su samo ljudi koji trebaju dobiti obavijesti, koje mogu biti vrlo vizualne,
tako da možete dobiti i tamo poruke. Može dalje. Eto, to je ono što sam spominjao, neki oku ugodan dashboard, ovo malo je pojačan kontrast, jer kada napravim screenshot malo mi se izgubi, ne znam zašto, ali nije toliko bitno za prezentaciju. Znači, oko ugodan, vi uvijek se pratimo prema onim industrijskim ledicama. Kad vidite crveno, žuto, zeleno, odmah intuitivno znate je li nešto u redu ili nije. Tako da ako vidite da je ovo crveno, a tamo plavo, znači da je nešto opasno i da kiša pada vani. I to ono da je vlažnost poprilično velika. Ono što želimo napraviti, integrirati vremenske podatke, pa da na jednom dashboardu imate, znači voda se diže, teška kiša, odnosno obilne su padaline, bilo bi potrebno ovo što vidite, deploy flood barriers, postaviti brane oko hotela, to u Engleskoj već imamo definirano, kada senzor dojavi da je ta akcija potrebna, oni postavljaju brane nekih desetak ljudi. To bi bilo to. Ovo je sad u biti, ne moram puno ni objašnjavati, ali idi sve do kraja dok se pokažu sve ove kućice. Još. Tako. Znači, u biti graf pokazuje koje akcije su, kako sustav zapravo funkcionira. Kad se vidi anomalija, odnosno razina vode, to ćemo potvrditi. Ono što želimo napraviti je klaster senzora. Znači, da imamo više senzora u nekom klasteru, kao što je evo prethodno gospodin objasnio da su radili neke kalkulacije, tako ćemo i mi raditi kalkulaciju klastera senzora. Tako da potvrdimo doista, diže li se voda doista ili je možda senzor malo ušao u krivu. Krivo mu je grah pao pa mu je nešto došlo da prijavi. Ali putem klastera senzora tom ćemo onda i provjeriti. I nakon toga provjeriti vrijeme, vremensku prognozu današnju i možda iduća 3 do 5 dana, pa u stilu toga i dojaviti određenim ljudima ili osobama bili trebali biti upozoreni ili da malo obrate pozornost na podizanje razine vode. Ako se voda i dalje podiže, radi se risk assessment, odnosno procjena rizika i daljnja, zadnja akcija je da se potrebne radnje postavi barijere ispred hotela ili bilo kojeg drugog objekta. Pa naši klijenti dosta su različiti, znači to mogu biti distributeri sustava za zaštitu od poplava, na primjer taj partner u Engleskoj, ali to mogu biti i osiguravajuća društva, zato što trenutno baš ulazimo u razgovore sa njima, jer oni mogu smanjiti svoje premije. Ako imate potpuno instaliran sustav za zaštitu od poplava, premija će biti manja, ali imat ćete jedan podatak, odnosno temelj na čemu ćete moći tražiti ako dođe do oštećenja kuće. A imali ste sustav za zaštitu i dojavu. Poduzeli ste sve radnje. Infrastructure provider, znači na primjer dosta nas zanimaju telekom operateri jer oni imaju bazne stanice, a bazne stanice su i mreža. Ako mreža padne, onda je teško poslati ljudima potrebne informacije, postaju samo one, na primjer tetra mreže ili kao što OIV ima svoju mrežu, to su one u kritičnim situacijama koje samo oni mogu koristiti. Ali ljudima je, i to je nama dosta bitno, da se javno ljudima mogu dati dostupne informacije što se doista događa i koje radnje su preporučene. Naprimjer, ako se nalazite u autu, ostanite u autu ili idite na povišeno mjesto, ako ste u zgradi, napravite to. To je ono što nam je dosta na umu. I treće strane, bilo ko je zainteresiran, ko bi mogao koristiti te informacije. Taj model koji imamo je znači praćenje okoline, pravljenje modela, odnosno čak i mapa rizika koje bi imale legendu sa strane od, ne znam, zeleno, plavo, crveno, te boje još definiramo, ali to više manje sve već postoji u standardima, tako da mapa sama već pokazuje koje su zone prioriteta i koje bi zone prvo trebalo reagirati
pa da se naprave neke rute. I to na kraju daje neki integrirani pristup upravljanju poplavama, kad ima dovoljno informacija koje su jasno analizirane i još, ajmo reći, jasnije prikazane ne samo onim ljudima koji će djelovati i zaštititi ljude, nego i javnosti da oni se mogu koordinirati samostalno, otići na neko mjesto koje je definirano kao potpuno sigurno ili najviše sigurno i da se oni tamo nađu pa da dođu kod njih ekipa za spas. A zašto bismo to trebali napraviti? Upravo zato što se spašavaju životi, mislim to je samo objašnjivo, mogu ne stradati samo ljudi, životinje, nego i kulturna nasljeđa, zgrade, muzeji koji su stotinama godina stari, bilo bi doista šteta da se izgubi nešto tako, a moglo se zaštititi. Evo sad da biti spomenuti. Neka postignuća koje smo imali do sad je dobili smo Europski fond inovacije za novoosnovana poduzeća, to završava evo, točno kroz mjesec dana. Trebali bismo imati dva uređaja, jedan će biti satelitski dodatak, drugi je taj IoT uređaj sa 4 LPWAN mreže, a imamo i dosta usku suradnju sa engleskim Acobex firmom, oni su baš za poplave. All Things Talk je, oni imaju platformu koju sam pokazao za ovaj kobiste i manje poduzeća, a i React je projekt koji je završio, čak bih rekao prije godinu i pol. Imamo komunikaciju u Zagrebu sa komisijom za rijeku Savu i oni bi nam mogli dosta pomoći kod širenja informacija u slučaju poplava. Odašiljači i veze su, to je novo nastali odnos ili suradnja gdje ćemo njima pružiti jedan uređaj sa dva senzora i ono će ga postaviti iznad rijeke pa ćemo moći isto i testirati i vidjeti kako to doista funkcionira u stvarnim uvjetima. I također isti uređaj ćemo pružiti u Sloveniju i jedan Smart City projekt. Isto želi imati zaštitu od popla. Ovo zadnje, to je bilo prije 5 dana, imali smo i prezentaciju za portugalski grad Aveiro i dosta smo dobro prihvaćeni, ali uzeli su nekog lokalnog, jer mislim da je čak sve učilište koje je tamo baš u Aveiru, ali tražili su isto 5 partnera koji bi mogli prezentirati svoje rješenje za zaštitu od poplava. I to bi bilo više manje to. Ima li kakvih pitanja? Evo, ako ima nekih pitanja, slobodno pošaljite u chat, pa ćemo nakon još ove dvije prezentacije koje su nam preostale i na njih odgovoriti. Hvala Davoru, ovim putem mu se zahvaljujem. Samo da ja vratim svoju prezentaciju, pa možemo nastaviti dalje. Evo, nadam se da vidite dalje moju prezentaciju. Evo, nakon ovih primjena GNSS-a prelazimo i na drugi dio webinara. Preostale su nam još dvije informacije, prezentacije, ne informacije, koje se dotiču zapravo Earth Observationa i daljinskih istraživanja. Samo nešto kratko i o tome, znači za one koji ne znaju, znači sateliti za opažanje Zemlje, oni zapravo prikupljaju informacije o fizičkim, kemijskim i biološkim sustavima Zemlje i to se koristi za praćenje procjene stanja i procjene okoliša u našoj okolini. Oni zapravo pručaju dosta pouzdane podatke, a primjena je sveobuhvatna, od poljoprivrede, opažanja mora, šumarstva, znači mnoge primjene. Senzori koji mogu biti aplicirani su ili optički ili radarski senzori. To je podjela na osnovne dva tipa senzora koji se instaliraju na satelitima za daljinska istraživanja. Nekad je do podataka bilo iznimno skupo doći i teško doći, a danas postoje neke platforme gdje se oni mogu besplatno preuzeti. Te platforme sam vam ovdje nabrojao, pa ako želite možete tamo doći do podataka
daljinskih istraživanja, odnosno opažanja satelita. Naravno, potrebno su nekakva prethodna znanja i vještine da bi se ti podaci obradili, ali neki sustavi pružaju već gotove proizvode. Ja bih htio posebno istaknuti ovim putem i Kopernikus program, koji je jedan od najambicioznijih programa opažanja Zemlje koji je do sada pokrenut. Razvila ga Europska komisija i to je zapravo razvijena grupa Sentinel satelita za opažanje Zemlje koja u kombinaciji sa in-situ senzorima postavljenim na površini Zemlje nam daje točne, pravovremene i lako dostupne informacije o zaštiti okoliša i sigurnosti, odnosno Kopernikus nam daje mogućnost uvida u zdravlje Zemlje u svakom trenutku. Kopernikus pruža ili sirove podatke ili gotove proizvode kroz svojih šest tematskih servisa, a to su opažanje atmosfere, more, tla, klimatskih promjena, krizne situacije i sigurnost. I procjenjuje se zapravo da je dobit od Kopernikus programa na uloženi 1 euro, 10 eura profita, što zapravo i ne čudi, jer svakodnevno se prikupi preko 16 terabajta novih podataka. Više o samom Kopernikusu i detaljne informacije i tutoriale kako pristupiti podacima ima na njihovim web stranicama. Također možete kontaktirati jednu od Kopernikus Academy i Relay sastavnice u Hrvatskoj, među kojima je i Geodetski fakultet u Zagrebu, ali i OIKON tvrtka koju će predstaviti kolega Tomljenović. Ali prije nego nam se javi kolega Tomljenović, pozivam kolegu Marijana Grgića, koji će nam predstaviti kako primijeniti daljinska opažanja prilikom opažanja površine mora. Točnije će vam on točno reći o čemu se ovdje radi. Marijan je post-doc researcher, znači post-doc istraživač na Geodetskom fakultetu, na katedri za državnu izmjeru Geodetskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu. Glavno područje istraživanja su mu satelitska, fizička i geodezija mora sa specijalnim fokusom na praćenje promjena morskih površina primjenom radarske satelitske altimetrije. Nadam se da sam točno sve Marijane rekao i ti izvoli i sada nam možeš predstaviti svoje istraživanje. Hvala Zvonimire na uvodnim riječima i sve vas lijepo pozdravljam. Preći ćemo odmah na istraživanje. Evo, nadam se da će mi moderator dopustiti kontrolu prezentacije, jer još uvijek nemam. Dopustio sam, ali ajmo to opet. Uh-huh. Evo, ajde, molim ja ću, te da zatraži ponovno. Imam, jesam već. Ajde sad ponovno. Uh-huh. Evo ga, jesam. Prihvatio. Ok, još jednom lijepo vas sve pozdravljam i... Sad samo u present mode uđeš i to je to. Probavali jesmo ovo, ne znam kako bi usao. Aha, ja imam cijelu prezentaciju ispred. Da. Je. Ovo, ne znam o čemu se radi. Dobro. Dakle, promjena razine mora. Promjena razine mora je zapravo izravna posljedica jednim dijelom klimatskih promjena. IPCC, kojeg je Davor spomenuo, je definirao još neke razloge za promjenu mora, od čega je sterički efekt, odnosno promjena temperature mora, gdje se prilikom promjene temperature povećanja, recimo volumen povećava. Zatim izmjena dubinske, odnosno površinske vode, topljenje ledenjaka, prinosi kopnenih voda i vertikalno kretanje Zemlje utječu na dojam, odnosno razinu mora. Ako pogledamo na desnoj slici nekoliko stotina tisuća godina unazad, vidjet ćemo da promjena razine mora je zapravo ciklička pojava koja, pogađate, korelira sa razmjenom, odnosno izmjenom ledenih i toplih razdoblja u zemljinoj povijesti. Ovakva mjerenja obavljena su izotopima ugljika u Crvenom moru, izotopima tretiranjem stijenja, i dobili smo određeni uvod u povijesnu promjenu razine mora. Vidimo da smo sada negdje pri vrhu, što znači da će u idućih nekoliko tisuća godina vjerojatno naslijediti i ledeno razdoblje, odnosno smanjivanje mora. Danas naravno ne koristimo samo izotope i tretiranje stijenja, nego
terestrički koristimo mareografe, odnosno uređaje koji mjere razinu mora i spojeni su na obalu. Naravno, u takva mjerenja onda upadaju i vertikalna kretanja obale, koje moramo izbaciti iz svojih mjerenja da bismo dobili korektnu promjenu razine mora. To radimo pomoću GNSS istraživanja, odnosno mjerenja. Odnosno, u zadnje vrijeme sve češće primjenom satelitske interferometrije, odnosno INSARM radarskih mjerenja. Ono što je fokus današnje prezentacije je primjena satelitske radarske altimetrije, što se odvija pomoću satelita koji kruži u poznatoj orbiti, koju još dodatno provjeravamo doplerovskim istraživanjima, odnosno DORIS mjerenjima, zatim SLR mjerenja, satellite laser ranging mjerenjima, dakle laserskim mjerenjima, te GNSS mjerenjima tog istog satelita. Dakle, satelit orbitira u predefiniranoj orbiti, odašilje radarski signal koji se onda odbija od površine mora i mi posljedično dobivamo razinu mora. Kako to izgleda u praksi? Recimo u Mediteranu imamo niz mareografa postavljenih duž obalne linije. Vidimo da neka područja nisu pokrivena i ono što je jako bitno, otvoreno more nije pokriveno. Tu uskače onda satelitska radarska altimetrija i u ovom prikazu imamo prikaz samo za jedan mjesec 2015. godine. Kada su nam bila dostupna tri satelita, vidimo da uz ovoliku količinu mjerenja razinu mora, odnosno plohu mora, možemo promatrati kao plohu, odnosno kao jednu površinu, što nam omogućuje onda daljnje modeliranje. Danas je dostupno desetak satelitskih altimetara, što znači još više u odnosu na onaj prethodni slajd, što nam omogućuje onda neka detaljnija i iscrpnija istraživanja i na našem području Jadranskog mora, ali i globalno. Ako pogledamo 150 godina unazad, razina mora je porasla oko 30 cm, što u ovom posljednjem periodu od 1990. Je nešto izraženije, pa vidimo da je prosječna promjena, odnosno trend promjene razine mora oko 3 mm na globalnoj razini, uz što je primjećena i akceleracija. Na prvu možda 3 mm godišnje ne zvuči puno, ali ako znamo da se događa i određena akceleracija, do kraja stoljeća možemo očekivati promjenu do oko 1 metar. Trendovi na Jadranu otprilike odgovaraju ovima globalnima, negdje su između 2 i 4 mm. A onda smo, znači kad smo odredili ovakve trendove, možemo pristupiti i analizi utjecaja porasta razine mora, što eventualno može biti zanimljivo u ovom kontekstu Davorovog istraživanja, odnosno Davorovog primijenjenog istraživanja, gdje je potrebno pratiti dugoročne, odnosno kratkoročne posljedice porasta mora, u onom slučaju porasta rijeka, u ovom slučaju porasta mora. U Hrvatskoj postoje 4 područja koja su potencijalno kritična, to je područje Istre, u Istri znači područje rijeke Dragonje, zatim u cijelo neretvansko područje znamo da je kritično, velika razina zaslanjenosti tla je u ovom trenutku tamo i Hrvatska kao država preko EU projekata investira značajnu količinu sredstava, ne bi li se Neretvanska dolina spasila, uvjetno rečeno. Tu je područje grada Nina, a jedno konkretnije još istraživanje i manje u opsegu, ali detaljnije možemo, prikazat ću vam znači iz 2018. godine, analizirali smo otok Krapanj koji je naš najpoloženiji otok u Šibenskom arhipelagu, preko puta Brodarica, odnosno preko puta Šibenika, naseljen je poprilično puno i najviša točka na njemu je 2,5 metra. Snimili smo ga dronom, dobili digitalni model terena, preklopili sa razinom mora koju smo izračunali i zapravo možemo reći da to jest otok koji do kraja ovoga stoljeća može biti značajno ugrožen i to dugoročno ugrožen posljedicama poplava. Evo, za detaljniji uvid u naše istraživanja pozivam vas da pogledate naše publikacije, odnosno znanstvene radove,
ne samo naše, nego i tuđe, jer tema je jako opsežna, aktualna i ostaće takva još neko vrijeme. Ako ste istraživač u području, pozivam vas da proučite našu posebnu temu u časopisu Remote Sensing, a za detalje se onda možemo čuti odvojeno, možda putem maila ili nekom drugom prilikom. Evo, zahvaljujem se na prilici da prezentiram ovu priču i prepuštam dalje Zvonimiru prezentaciju. Odnosno Ivanu. Da, hvala Marijanu na ovoj kratkoj, ali jako korisnoj i lijepoj prezentaciji. Ubacit ću se još. Imali smo zadanih 5 minuta. Ok. Lijepo si ti to prezentirao 5 minuta. Mislim da su naši gosti shvatili o čemu se ovdje radi. I sada nam je još preostao Ivan u ovoj domeni. Ivan je inače voditelj laboratorija za daljinska istraživanja i GIS u Institutu za primjenu ekologiju OIKON DOO i koordinator je UniGIS studijskog centra Zagreb. Njegovi profesionalni interesi vezani su za objektne analize slika, satelitske i zračne platforme, napredna daljinska istraživanja, web GIS i drugo, a doktorsku disertaciju branio je na temu izvlačenja podataka iz lidara. Sada će nam Ivan prezentirati prezentaciju pod temom Bugs from Space. Ja sam slično njegovu prezentaciju već slušao jednom, jako je zanimljiva, tako da vas pozivam da poslušate Ivanovo predavanje. Ivane, the floor is yours. Nadam se da si uspio preuzeti kontrolu nad prezentacijom. Mislim da jesam. Hvala na lijepom uvodu. Još jedan pozdravljam vas sve i evo. Samo ovoga se spustiš do svog slajda i... Može. Još malo, evo ga. Dole desno samo klikneš prezent, ovaj prezent mogu. Ja bih te samo molio ako ti možeš pokrenuti jer ne vidim evo ga. Taj dio monitora. E, super, hvala najljepša. Ovoga, kao što je Zvonimir najavio, tema ovog predavanja je Bugs from Space ili ti kratka priča o invaziji. Ako spomenemo invaziju svemira, onda nam svima padne na pamet nešto ovoga tipa, međutim ne radi se o ničem tako dramatičnom, iako na prvi pogled ovako uvećano i izgleda dosta neobično. Naime, o čemu se radi? Postoji ta jedna, ajmo reći, buba švaba, hrastova mrežasta stjenica, koja nije tipična za naša područja i to je nova invazivna vrsta u Hrvatskoj, ali odnedavno i u okolnim regijama. Istraživanja o samoj štetnosti u novim staništima te metodama suzbijanja iste su vrlo rijetka i mi smo se odlučili pozabaviti temom jer smo primijetili da zapravo u Hrvatskoj na jednom području koje ću vam pokazati u par sekundi, ona počinje raditi zapravo nepopravljivu štetu. Naime, što te, ajmo reći, bube rade? One se hrane s donje strane lista i u tom procesu one zapravo vrše deklorofilaciju te uništavaju zapravo klorofil samog lista, a ta šteta je nepopravljiva. Učinak se međutim gomila sa svakom novom generacijom štetnika, a ako uzmemo u obzir da se unutar godine dana formiraju 3 do 4 generacije štetnika, onda imamo zapravo jedan vrlo ozbiljan utjecaj na ekosustav. Ovo je grafički jedan prikaz, doduše ne baš te buba švabe, ona zapravo izgleda ovako, nije nimalo primamljiva, a njenog sličnog srodnika možete primijetiti recimo na području Zagreba ili negdje drugdje dok pijete kavicu na terasama, kad vam nešto tako padne na kožu i lagano vas gricka. To ste možda i primijetili pogotovo u zadnjih 2 godine. E pa to je jedna srodna vrsta toj i ona zapravo vas zamijeni za listice, pokušava ovoga vas napasti, međutim za ljude zasad nema štete. Ova konkretna, znači hrastova mrežasta stjenica, je eto invazivna vrsta i originalno je došla iz Amerike. Ako kada krenete u šetnju u hrastovim šumama i primijetite da u sred ljeta ti isti hrastovi ovoga listovi se ne zelene, odnosno nisu u onome svom punome izdanju, već su blago počeli žutiti i pogotovo ako pogledate ispod lista i primijetite nešto ovako, onda znajte da ste naišli na krivca
i onoga tko je odgovoran za takvo ponašanje. S gornje lijeve strane možete primijetiti jedan list koji je znači pod napadom već neko vrijeme, ostao je bez dobre doze klorofila, te ono što sada vidimo je da on zapravo nije u stanju vršiti svoju funkciju kao takvu, a to zapravo se odnosi negativno onda i na nosioca tog lista, odnosno u ovom slučaju hrast. Najveće oštećenje slijedi zapravo nakon treće do četvrte generacije reprodukcijskog ciklusa i većinom se to događa u kolovozu. Kao što sam više napomenuo, to je sve posljedica eksponencijalnog razmnožavanja te kumulativnog utjecaja oštećenja. Drveće ne pokazuje znakove razvoja koje bi trebalo imati za kasno ljeto, a to smo zapravo i pokazali praktično dugoročnim promatranjem dendrometrima na području Spačvanskog bazena. A ono gdje je to posebno kritično je za procese dozrijevanja sjemena, a to je kasno ljeto i rana jesen, te akumulaciju hranjiva u novom vegetacijskom ciklusu koji je vrlo važan za zapravo početak novog listanja i razvoja same biljke, odnosno njene osnove. Na ovoj fotografiji možda možete primijetiti, znači imamo jednu populaciju hrastova raznih vrsta i vidjet ćete da između zelenila imamo i blage dijelove koji nisu tako zeleni kao što bi trebali biti, e pa upravo su ti dijelovi koje vidite, oni dijelovi koji su pod napadom upravo te mrežaste hrastove stjenice. To smo sve primijetili još 2015. godine i onda odlučili smo vidjeti o čemu se radi. Tada smo se odlučili za nasipne satelite, i to Terra satelit i Aqua satelit koji možete vidjeti ovdje na prezentaciji. Oni su operativne 2000. godine i odlučili smo koristiti multispektralne kanale kako su navedeni ovdje. Prednost svega je što smo imali svakodnevnu pokrivenost, a rezolucija iako gruba, 250 puta 250 metara, s obzirom da je proizvod koji smo mogli skinuti bio zapravo 16-dnevni kompozit sa izračunatim vegetacijskim indeksima EVT i NDVI između ostaloga, a vođeni zapravo adaptiranim pristupom autora Jespen et al., gdje možete ovdje dole u donjem dijelu vidjeti zapravo puni naziv, pa možete malo proučiti metodologiju ako vas to i zanima. Oni su koristili devijaciju maksimalnih NDVI vrijednosti u ljetnom periodu, te su iste korelirali sa višegodišnjim maksimalnim vrijednostima. E sad, u našem slučaju mi smo zapravo kroz nekakvo istraživanje shvatili da je zapravo bolje koristiti prosječnu vrijednost, jer je pružila puno bolju diferencijaciju, a kao početnu vrijednost su uzeti snimci dvije godine ranije, odnosno od primjećenih promjena, a u našem slučaju to je bila 2013. godina. Sa desne strane bi se sad trebala pojaviti jedna slika koja vam zapravo pokazuje to područje Spačvanskog bazena. I kao što vidite, ova fina zelena boja nam zapravo govori da tu nema nekakvih odstupanja, odnosno ovo što bi se reklo kod nas production as usual. Odnosno sve se lijepo zeleni, fotosinteza u najboljem zamahu i sve je super. Međutim, 2014. godine, kao što primijetimo, događa se blago bljeđenje, odnosno ove žučkaste nijanse, dolazi do brze degradacije. To je bilo 2014. godine. 2015. godine taj trend se nastavlja i to u puno većem intenzitetu. Sukladno tome, sjetite se onoga gdje sam rekao da je šteta nepopravljiva i ona jednostavno gomila se jedna na drugu konstantno. I u 2015. godini također, da bi bili sigurni da ispravno radimo stvari, mi smo konzultirali se sa Hrvatskim šumama i oni su zapravo direktnom inspekcijom povukli ovu, ajmo reći, plavu crtu, koju su oni smatrali da je granica djelovanja, odnosno da tih, ajmo reći, buba švaba, odnosno mrežaste stjenice nema. Kad smo to preklopili sa onim rezultatima koje smo mi opažali satelita, primijetili smo da oni koreliraju i kao takvi zapravo ono što smo gledali je zbilja ono što smo i mislili da gledamo, a to je upravo ta invazija same stjenice. 2016. godine, kao što vidite, stvar se pogoršava, a 2017. to je već dramatično. U jednom trenutku smo čak i iznijeli ovu prezentaciju u Briselu pred komisijama i slično, i ono što je zanimljivo je da sama prezentacija nije zapravo uopće imala pozitivan odjek, nego su se zapravo pravili da ta situacija ne postoji
i jednostavno su saslušali i rekli ok, super, ajmo dalje. Evo jedan blagi GIF prikaz koji će vam zapravo pokazati taj cijeli period razvoja. I ono što je jako zanimljivo, a to je zapravo finalna stvar za danas, ako pogledamo ovu mapu koja nam prikazuje rasprostranjenosti određenih hrastovih vrsta, te nam pogledamo kako smo uspjeli detektirati rasprostranjenost same stjenice unutar područja Republike Hrvatske po godinama, primijetit ćete znači, da na granici sa Srbijom 2014. i Bosnom primjećujemo znači, pojavu iste. 2015. imamo standardnu progresiju uz granicu Bosne i Hercegovine i gore na sjeveru sa granicom Mađarske i dijelom Srbije. I onda vidimo ovu ekstenzivnu progresiju u 2018. koja lagano zadire u Sloveniju. I sad nas je zanimalo, ok, zašto baš tim putevima? I ono što smo primijetili, a ja ću vam taj pogled olakšati ako napravimo ovo, ako dodamo glavne prometne putove unutar Republike Hrvatske, onda ćemo naći upravo preklop sa ovim i zapravo skužili smo da se ona vrlo brzo širi zapravo prijevozom trupaca, odnosno standardnim piljenjem i odvoženjem ovoga drvne mase na dodatnu preradu. Ovo je iz... ovo je iz 2018. U tom dijelu je naš projektni dio tada zaustavljen. Nismo stigli dodatno raditi obrade. Danas bi se ovo moglo raditi sa Sentinel podacima, naravno, bez problema. U tom trenutku tada nama je bio ovoga, eto, taj nasim bio dosta zanimljiv. I kao što vidite, koristeći sve te satelitske tehnologije, moguće je ovako jednu biološko-šumarsku priču vrlo kreativno pratiti i sa samim provjerama na terenu se zapravo pokazalo da cijela priča ima smisla i kao što vidite, ovi standard putevi, znači prijevoza roba, su izgleda i oni preko kojih se ta ista invazija naglo širi. Nažalost, hrastevi nisu ostali ovoga spašeni, već su dosta jako nastradali, tako da i u području Zagreba, ako naiđete negdje na drveće hrasta, primijetit ćete vjerojatno žutilo u sred evo ljeta i proljeća koje je tu i ljeta koje dolazi, pa eto, malo obratite pozornost na listove koje nađete i možda ćete vi primijetiti isto. A, naravno, za sva dodatna pitanja tu stojimo. Ja bih se još jedanput zahvalio na prilici za evo neko kratko predstavljanje danas. Ovdje imate i nekakve kontakt podatke, pa se slobodno obratite ako imate još pitanja ili sličnoga van ovoga, ideja, prijedloga ili potreba za suradnju. Hvala najljepša. Hvala puno, Ivane. Evo, sekunda samo da, odlično. Evo, dao si nam zadatak, sad ćemo svi kad prolazimo gradom proučavati lišće, da li su zažutili sa donje strane, pa je jedna dobra informacija zapravo, ono kako nešto, dobra informacija kako zapravo neku novu stvar uočiti. Evo, hvala puno svim prezenterima. Malo smo probili ove naše vremenske okvire, što zbog nekih tehnoloških, tehničkih problema, što zbog drugih stvari, tako da ja bih zapravo odmah se prebacio na vaše pitanje jer sam vidio da je u chatu došlo neke pitanja, pa ću ja pročitati neka od njih. Evo, možemo krenuti odmah od Ivana koji nam je bio zadnji. Znači, za Ivana, znali se na kojoj je satelit visini ili je dostupna snimka bila besplatna? Snimke su besplatne, a Terra satelit sam od sebe je na 713 km orbite. Ok. Terra nije besplatan, jel nas? To nije besplatna snimka. Mislim, aha, onda imam krivu informaciju. Ili je, to će, ja tebi vjerujem, no, znači više nego sebi, ali ok. Ok, ajmo dalje. Mirta, da li bi se ti možda uključila? Pa ja trenutno nemam pitanja, ali vidim da imamo jedno pitanje u chatu od Ivana B. Pa hoćeš ga ti pročitati?
Vezano za deepfake satellite imagery. Okay. Ja nisam čula još za to područje. Zna li netko od naših predavača? Da, iskreno, znači ni ja nisam. Znači deepfake satellite imagery. Mislite li da će ovo biti problem uskoro? Inače, hvala svima što ste tako dugo ostali. Slobodno upalite kameru i svoj zvučnik ako želite se predstaviti i na taj način pitati pitanje. Ivane B., želiš li nam možda pojasniti o čemu je pitanje? Ili možda neko od naših predavača zna što je... Mislim, analogijom sa deepfake-om koji uzima maha. Samo malo. Nemam možda kao fake news, pa onda krive snimke. Da. Znači, deepfake videi su u zadnje vrijeme postali stvarno zanimljivi. Tu je naravno umjetna inteligencija koja simulira, umjetno simulira izmišljene scene. I naravno da je to problem. To teoretski može biti problem. I sad na nama je da koristimo snimke sa pouzdanih izvora. Kao što je i na nama je da provjeravamo sve informacije koje dobijemo. Kaže kolega da se slaže s time. Znači, kako doskočiti tome, jednostavno znamo koliko se recimo nakon potresa krivih informacija podijelilo, da dijele se i lažne montirane snimke, svi znamo za Photoshop, ovo je korak dalje, znači umjetna inteligencija je korak puno dalje, vi doslovno možete sad montirati mene da vam pričam o čemu god to je globalni problem u ovom trenutku. Recimo, kako softveri doskaču tome, na primjer, Photoshop već sad ima alate koji odmah ukazuju na mjesta na snimci gdje je korištena neki oblik ili umjetne inteligencije ili softvera za obradu fotografija i detektiraju se mjesta na kojima je obavljena intervencija čovjeka. Također, recimo, postoji softver koji koristi umjetnu inteligenciju da bi detektirao automatski takve stvari, tako da koliko se razvija deepfake mehanizmi, tako će se razvijati i razine prevencije. Imamo, recimo, nedavno napravljenu firmu, tvrtku koja koristi upravo takvo nešto za detekciju phishing mailova. Znači, jednostavno ćemo se morati prilagoditi, kao što smo prije borili bitku sa virusima, tako ćemo imati i borbu sa lažnim informacijama, odnosno fotografijama. Ja bih imao pitanje, evo sad ću direktno za Ivana. Naime, radi se opet o tom satelitu. Je li to polarna orbita ili ne znam, je li znaš koja je to orbita? Taj detalj konkretno ne znam, onaj koji je radio ovo istraživanje kolega Berta, ali međutim on trenutno više nije sa nama, pa ali mogu vam uputiti kontakt za detalje što ćete biti samo jer jedna stvar je što ti sateliti, oni pokrivaju sve i zapravo kad se naručuje, onda se treba točno znati kad će on biti iznad Hrvatske da bi on to mogao snimiti. Prema tome, to nije tako trivialno, tako da sumnjam da je to besplatno, ali sve jedno, to malo čudno. Ali ista stavka bi se mogla postići i Sentinel podacima, a ovoga šta bi bili bolje rezolucije, ovo je s obzirom na vrijeme i tada bilo korišteno kao tehnologija. Ne bi zanimalo to. Jer mi radimo na satelitu, na polarnim i upravo bi zato... jedna od problema je usmjerenost kamere i prikupljenje podataka. Zato me čudi da je 20 godina, koliko je to, 20 godina je u orbiti na 700 km, to, dobro, čudi me da još nije se otišao, ali na 700 km može dugo biti, ne? Ali velim pokrivanje, ako nije specijalno pravljen za orbitu polarnu da ide iznad Hrvatske, onda mala je vjerojatnost da baš dođe iznad Hrvatske. Takav jedan. Sentineli, da, to da, jer to je sustav satelita, pa onda se može od njega drugčije ne
dobiti, ali baš... Da, Danko, vi ste sad načeli ovu tematiku koja je zapravo više svemirsko inženjerstvo. Da, dobro, ja ću se isključiti. Ne, pa odlično pitanje, mislim, to je sve zapravo povezano. Misija, odnosno ono što želimo postići sa nekim satelitom, definira onda kako ćemo dizajnirati sam satelit. I ako vas zanima kako se to radi, odnosno kako smo mi to predstavili kroz naše webinare, webinar 3 je recimo za to možda dobar početak. A ova misija o kojoj je profesor Danko Bosanac pričao je misija Perum. To je isto jedan cube satelit koji se razvija u Hrvatskoj, tako da možete ga malo proguglati isto na internetu. Također pozivam vas da postavljate još pitanja. Jel mogu ja postaviti jedno pitanje za Marijana? Apsolutno. Može. E, Marijane, gle ovako, super, ovi podaci altimetrije jako su interesantni. Naravno, postoji globalni trend, postojani trend povećanja morske razine od nekakvih 3 mm godišnje, ako sam dobro zapamtio. Međutim, vidio sam da na području Mediterana, središnjeg, dakle tamo negdje u trokutu Kalabrija, Grčka i Libija, imamo i pad razine mora. Jel se znao što je uzrok tome? Da, zapravo to je geofizika. Uzrok tome je sastav tla ispod morskog dna, odnosno morsko dno koje nema jednaku gustoću kao i na drugim dijelovima. A ta konkretna stvar koju ste spomenuli je pretjerana evaporacija, može biti jedan od uzroka. Tako da razina mora nije linearni trend. Recimo, rekli biste, tope se ledenjaci na Grenlandu i onda sigurno oko Grenlanda je porasla razina mora. Upravo suprotno, kopno privlači drugo kopno, znači to su naše analize, znači gravimetrije. Znači, kada na jednom dijelu izgubite volumen, odnosno masu vode, taj dio kopna prestaje privlačiti drugu vodenu masu i vodena masa se transportira na mjestima na kojima imamo veće ubrzanje sile teže, odnosno gdje imamo veću gravimetriju. Tako da recimo oko Grenlanda more pada, što je interesantna pojava. Ista stvar se događa i na južnom polu oko Antarktike. Imamo dijelove Antarktike koji uopće ne gube led. Znači imamo dijelove koji rastu po više od 1 metra godišnje. Ista priča, otapa se dio vode, ono je privučeno od mjesta sa većom masom i takve stvari možemo vrlo efikasno pratiti recimo GRACE satelitskom misijom koja je gravimetrijska satelitska misija. Što je zanimljivo kod baš promjene razine mora, tu se uključuje, to je zaista interdisciplinarno područje u kojemu primjenu satelitske altimetrije možemo shvatiti kao na neki način samo analizu podatka, a onda sve ostalo, odnosno interpretacija, ide kroz sve različite druge misije. Bavimo se intenzivno u zadnje vrijeme primjenom laserske altimetrije i ona će nam zapravo dati dobar uvid u to što u razloge, na primjer, određenog pada u dijelovima Mediterana i slično. Ok, hvala. Molim. Evo, hvala i Danijelu na pitanju, Marijan, na ovom lijepom i opsežnom odgovoru. Da li netko još ima kakvo pitanje? Slobodno se uključite, javite, možda neki komentar, ne mora biti pitanja. Ok, znači nema. Mirta, hoćemo onda najava par ovih napraviti za kraj koje smo pripremili. Može, mogli bismo. Može, evo, pošto je već prošlo dosta vremena od predviđenog, prije nego Miriti prepustim ove neke završne najave, ja bih vam htio isto napomenuti da se u Baškoj svake godine održava GNSS konferencija. Ove godine je to od 9. do 12. svibnja, a poslat ću vam zapravo i link u chat, pa možete vidjeti program te konferencije. Ima puno zanimljivih prezentacija, pošto je ove godine i online, doći mnogo stranih predavača, tako da korisno ako vas ta domena satelitskog pozicioniranja i navigacije zanima,
da proučite malo vezano za tu konferenciju. Međuvremeno nam je stiglo još jedno pitanje za kolegu Grgića. Da li postoji dostupan globalni set podataka o trendovima razine mora? Zahvaljujem pitanje, Luka. Set postoji. Znači, Aviso distribuira svoje setove u obliku mjesečnih grid rješenja. Ako vas zanima neko konkretno područje, ja vam mogu izgenerirati također mjesečna rješenja ili nekakva drugačija rješenja ili konkretne podatke, jer mi baratamo ovdje točkastim podacima, znači točkastim mjerenjima. Naravno, postupak je kompleksniji, ali u tom postupku onda pouzdano znamo koje korekcije koristimo, jesu li one najprikladnije za to područje i sl. Znači, gotovi podaci su na aviso.fr, mislim francuska agencija, registracija i besplatni su, a točkasti podaci dostupni su na rads.tudelf.com. Marijane, možeš možda u chat poslati te linkove, pa možda tako najlakše. Dok tražiš te linkove, evo pristiglo još jedno pitanje za tebe, da osim istraživanja razine mora, da li se baviš nekim drugim analizama u vezi mora? Evo, hvala za pitanje. Nastojimo upotrijebiti sve podatke koje su nam dostupne, a koje, molim Luka, nastojimo koristiti sve podatke koji su geodetski, a dostupni su za prvenstveno Jadrana, onda i globalno. To u prvom redu je primjena satelitske altimetrije, koju ne primjenjujemo isključivo za promjenu razine mora. Primjenjujemo ju intenzivno za određivanje batimetrije, dakle dubina mora. Hrvatska ima dosta mali set podataka koji su dostupni javno barem, pa onda iz satelitske altimetrije kompleksnim metodom, ali mogu vam poslati detalje o tome, imamo recentna istraživanja na tom području, izgeneriramo batimetrijski model. Osim toga, bavimo se gravimetrijom na istom području i također se, to je jedan od međukoraka, računamo ubrzanje sile teže iz altimetrijskih podataka na Jadranu i naravno analiziramo mareografske podatke. Ako imate neko konkretno pitanje ili možda prijedlog, slobodno recite. Znači, povremeno, kad uhvatimo vremena, uzmemo recimo GPS uređaj, pokušamo izmjeriti kako on mjeri na moru razinu mora, takozvana GPS plutača, analiziramo podatke, ali naravno u okviru vremena koje imamo i u okviru ljudskog kapaciteta kojeg imamo i kojeg, naravno, kojeg uvijek nedostaje kad se gleda generalno. Ako imate, kažem, prijedlog, slobodno recite. U ovom trenutku, recimo, analiziramo meteor tsunamije u Jadranu i koliko se može takvo nešto analizirati pomoću radarske satelitske altimetrije, radarskih snimaka kao što je Sentinel-1, zatim multispektralnih snimaka i tako. Znači, kontinuirano radimo na tome. Sada u zadnje vrijeme prebacujemo se na to područje Neretve konkretnije i tako. Ima toga dosta. Evo, samo ako se ja mogu na brzinu baciti, Zvonimir, napravio sam malu provjeru. Modis podaci sa Terra satelita su besplatni, 16-dnevni produkt o kojem sam pričao se može potpuno besplatno skinuti, tako da kogod želi može se s tim baviti, jer mi u pravilu i podržavamo i radimo sa besplatnim izvorima, tako da kogod želi može evo, koristiti. Ok, super, hvala na ispravku i na ovoj informaciji. Mirta, mislim da je ovo pitanje koje je stiglo možda najviše vezano za tebe, da ćeš ti najviše znati o ovom pitanju koje je Lovro postavio. Znači, zavisi otprilike koliko ćeš vremena proći do pune realizacije sporazuma između Hrvatske i ESE. Postoje puno programa za razmjenu znanja i vještinja koje organiziraju, pogotovo za studente, da sudjelovati mogu samo dosadašnji member states, što mi još nismo. 2018. je potpisan taj predsporazum, pa koliko još drugo treba proći da se to realizira. Mislim, znam i ja neke informacije, možda je Mirta malo više o tome. Znači, taj pristup Europskoj svemirskoj agenciji ide kroz različite razine i proći do nekakvog punog članstva sigurno još nekakvih 7 do 10 godina, ali mi već kad postanemo pridruženi član,
bit će organiziran, bit ćemo mogućnosti se prijavljivati na neke od tih natječaja. Ali probajte pratiti ESINE stranice i stranice općenito Europske komisije. Znači često, barem nekoliko puta godišnje, budu i određeni natječaj na koji se mogu prijaviti i organizacije, a i pojedinci iz država koje nisu ni pridruženi član, niti punopravni član. Čak nekada bude specificirano koje države. Recimo, lani su bila 3-4 natječaja gdje je specificirano da se baš ljudi iz Hrvatske prijave na taj natječaj. Tako da treba, oni često imaju nove natječaje, tako da pratiti, a od ovog full member state-a će proći još neko vrijeme dok to ne postanemo. Pa je, Zvonimir je dosta dobro to odgovorio. U kojem smo mi trenutno stadiju? Mi smo potpisali predpristupni ugovor, što znači da smo pokrenuli te prve pregovore, odnosno početak suradnje. Ono što je pozitivno je što u Hrvatskoj trenutno, inače to predpristupno period traje 5 godina prije nego što se može ući u ovaj, ajmo reći, PECS program, odnosno Plan for Cooperating States. I u tom toj drugoj fazi se onda prijavitelji iz Hrvatske mogu prijavljivati na projekte, odnosno natječanje Europske svemirske agencije i dobiti nekakva sufinanciranja. Ono što je nama omogućeno je da krenemo nešto malo ranije. Tako da je jedan takav poziv bio otvoren i krajem prošle godine. Natječaj je zatvoren, taj prvi krug, odnosno prvi kol u veljači ove godine i sljedeći se poziv očekuje u rujnu. Tako da je to recimo nešto što je pozitivno. Malo je frustrirajuće, pogotovo za znanstvenike ili recimo studente koji žele otići na neki trening ili praksu u ESI. To nam trenutno nije omogućeno jer to je zaista za punopravne članice. To su one koje baš plaćaju članarinu i onda se onda konkuriraju za baš velike natječaje, pogotovo zato što je trenutno otvoren i natječaj za nove ESINE astronaute. Nažalost, mi se još ne možemo prijaviti, no to nije ništa strašno, mi ćemo sve to riješiti zajedno i pogotovo ako ste između 18 i 35 godina, a i stariji, učlanite se u SGAC i priključite se našoj grupi zbog toga što osim što organiziramo ovakve webinare, trudimo se pratiti što se događa u Hrvatskoj i onda predlagati neke naše inicijative. Tako smo krajem prošle godine zajednički dali jedan komentar na nacionalnu razvojnu strategiju koji je vršni strateški dokument u Republici Hrvatskoj o tome da se svemir uključi u strateške ciljeve. Tako da to je jedan dugotrajni proces i trebaju nam svi dionici da zajedno to poguramo i da otvorimo neke nove prilike za nas. A Zvonimir, ako mi možeš pustiti sljedeći slajd, ja bih vam dala neke ideje što već sad možete napraviti dok taj proces sa Europskom svemirskom agencijom ne bude više dostupan nama u Hrvatskoj. Podijelit ću s vama dvije informacije. Jedna je da u SGAC-u, to je, kao što je već Zvonimir rekao, najveća mreža mladih stručnjaka u svemirskoj industriji u svijetu koja je organizirana pri UN-u. U sklopu te organizacije djeluje projektna grupa koja se zove Space Technologies for Earth Applications i ona omogućuje da se već sada uključite u neke aktualne projekte i zajedno sa ostalim mladim stručnjacima diljem svijeta radite na primjerima korištenja svemirskih tehnologija, a vidjeli smo danas koje su to: promatranje zemlje, satelitske navigacije, obrada podataka, umjetna inteligencija ili slično, za neke zemaljske primjere. To su, kao što smo vidjeli, reakcija na prirodne katastrofe, promatranje voda, tla, pa čak i atmosfere. Znači, sa satelitima je to sve moguće. U praksi vam to izgleda ovako. Znači, vi se preko stranice spacegeneration.org priključite ovoj projektnoj grupi popunjavanjem jednog kratkog formulara. I nakon toga ćete početi primati njihove e-mailove i bit ćete pozvani na globalne sastanke. Oni trenutno imaju 4 aktualna projekta.
i daću vam jedan primjer, baš je povezan sa onim što smo danas čuli od našeg Davora, vezano za borbu protiv poplava. Oni trenutno proučavaju dostupne metodologije i alate za detekciju poplava i obrađuju slučaj u Kamerunu koji je područje u zapadnoj, odnosno država u zapadnoj Africi, područje je podložno čestim poplavama i velikim katastrofama, ne samo prirodnim, nego i društvenim, zbog toga što je njihova imovina, odnosno njihovi domovi su često uzdrmani, odnosno trajno izgubljeni. I znači ti mladi ljudi znači proučavaju, odnosno istražuju i razvijaju metodologiju za ranu detekciju poplava koristeći umjetnu inteligenciju, otvorene podatke, između ostalog i sa satelita, znači sa optičke podatke i podatke sa sintetičkih radara koji su dostupni. Također planiraju uključiti i UNESCO program, International Geoscience program, pardon, i planiraju organizirati radionice i treninge za lokalne znanstvenike u Kamerunu. Sad možda vam se čini Kamerun je daleko, poplava ima i svuda oko nas i u biti kad shvatite i kad razvijete neko rješenje ili neku metodologiju, vi je zapravo onda možete uz nekakvu prilagodbu ili konfiguraciju iskoristiti na nekim drugim mjestima na zemlji. Ono što je odlično u SGAC-u je da je to jedna otvorena zajednica i vi zapravo možete predlagati vaše projekte gdje će vam se onda uključiti i stručnjaci iz drugih dijelova svijeta i možda, na primjer, predložiti projekt korištenja mreža poput Kroposa koji je predstavio Danijel za praćenje, odnosno analizu potresa. Može sljedeći slajd. Druga vijest iz SGAC-a je to da će se krajem sljedećeg mjeseca održati regionalna SGAC konferencija European Space Generation Workshop. I po peti puta će se organizirati, ovog puta zbog pandemije, online tijekom 3 dana i 2 vikenda na temu Space for Earth and Humanity. Ovakvi događaji su često jako dobra prilika da se novi članovi SGAC-a upoznaju sa samom organizacijom i sa drugim ljudima i da malo nauče o svemirskoj industriji zbog toga što su često sponzori tih konferencija velike agencije ili velike tvrtke. U ovom slučaju glavni sponzor je Europska svemirska agencija. Osim toga, Airbus, to je jedan od 3 najveća graditelja satelita u Europi. GMV je satelitski operater iz Španjolske, jedan od najvećih. I Svemirska agencija Ujedinjenog Kraljevstva. Ovo su teme ovdje navedene radnih grupa. I svakako, ako imate u to doba slobodno vrijeme, prijavite se. Prijave su još uvijek otvorene do 9.5. I najbolje, to mogu reći iz svog osobnog primjera, najbolje je izaći iz komfort zone, kako se popularno kaže, i sami isprobati, vidjeti kako to kod vas funkcionira. Bilo da još uvijek studirate, bilo da se pripremate magistarski ili doktorski rad, bilo da imate nekakvu poslovnu ideju pa ju želite testirati ili vam nedostaje jedan dijelić u tehnologijama ili slično, to je odlična prilika za početak. I to bi bilo sve zapravo od mene. Tako da, Zvonimire, hvala ti. Hvala tebi na ovim korisnim informacijama i hvala svima još jednom, posebno predavačima, posebno naravno Danijelu, Šugaru, Marijanu, Grgiću, Ivanu Tomljenoviću i Davoru Predavcu. Nadam se da ste uživali svi danas, da vam je bilo korisno i pozivam vas zapravo i da sudjelujete još na posljednja 2 naša seminara. Sljedeći će se održati 13.5. I zapravo bit će razrađena tema o ljudima u svemiru, znači Challenges of Human in Space. Znači ovdje će se dotaknuti razno razne teme od prehrane do medicine u svemiru, znači kako zapravo ti astronauti gore preživljavaju na tim na svemirskim jedinicama. Mirta, ako ti nemaš još nešto za nadodat, ako sam ja nešto zaboravio, ja bi zaključio ovaj seminar za danas.
Može, može, slobodno. Ok, evo, hvala svima, hvala što ste bili s nama i nadam se da se uskoro negdje i uživo vidimo na nekakvim konferencijama i seminarima. Ostanite zdravi, budite odgovorni, kako se to kaže, i ugodan ostatak večeri. Pozdrav svima. Pozdrav. Eto, hvala lijepa, pozdrav svima.